Odlučili smo da napravimo listu najboljih igrica svih vremena. Ovo su igre koje su pomjerale granice i koje su dovele revoluciju. Neke od ovih igrica su definisale pojedine gamerske žanrove i napravile franšize koje traju dugi niz godina. Pogledajte o kojim igrama je riječ. Igra iz prvog lica koja vam je omogućila da budete heroji koji ste oduvijek htjeli da postanete. RPG igra koja vam nudi mnoge opcije i bezbroj sati nezaboravne zabave donijela je pravu revoluciju u ovom gamerskom žanru. Super Mario je igra koju svi vole i koju nikad neće postati dosadna. Igrana je na mnogobrojnim konzolama i generacije su odrasle igrajući ovu igru. Iako je danas smiješna u poređenju sa novim igrama, Super Mario je definitivno najpopularnija i najbolja igrica svih vremena. Igrice sa super herojima nikad nisu bile pretjerano uspješne i popularne. Međutim, Arkham franšiza je to uspjela da promijeni. Batman je dobio sjajnu video igru koja sad ima 4 dijela i koja će zauvijek ostati jedna od najboljih igrica svih vremena. Grafika, igrivost i priče su njena najjača strana. Iako je GTA 5 uspio da nadmaši kvalitet i uspjeh starijih GTA dijelova, San Andreas ipak ostao upamćen kao kultna video igra koja je zaista donijela revoluciju u igrama otvorenog svijeta. Ovdje ste mogli da radite šta god poželite, imali ste savršenu priču, a svijet je bio ogroman, gotovo savršen. Grafika je u to vrijeme bila na vrhuncu, a gameri su sate provodili igrajući lika CJ-a. Ovo je igra zbog koje su mnogi odlučili da kupuju Sony i PlayStation konzole. God of War je igrica koja je kreirana samo za PC konzolu, ali je zato nevjerovatna i preporučujemo je svakom. Ovo je igra koja je spojila fantastičnu priču, grčku mitologiju, nevjerovatnu grafiku i igrivost koja do tada nije viđena. Ako želite da vidite drugi dio, pišite u komentare.